sjednice predsjedništva zbog mog putovanja u Sjedinjene Američke Države, izvijestili o dojmovima aktualnog prijepodneva, izvješću o europskim vijećima, aktivnostima koje su odnosile na naše potpredsjednike koji su bili na obilježavanju bitke za Vukovar, o aktivnostima obilježavanja Nacionalnog dana za borbu protiv nasilja nad ženama. Ja sam kolege izvijestio o govorima UN-u, o paktu u budućnosti, opću skupinu i posjetu hrvatskim zajednicama u New Yorku, u LA-u i u Chicagu, a jednako tako govorili smo i o ključnim temama za hrvatsko gospodarstvo, prije svega najnovije podatke današnje Državnog zavoda za statistiku o stopi inflacije koja se spustila na 1,6%, što je dobro i najniža je u zadnje tri godine. Taj trend se nastavlja. Izvijestili smo kolege o projekcijama gospodarskog rasta u ovoj godini. Mi smatramo kao vlada da će BDP ove godine rasti 3,6%. Hrvatska danas ima najviše zaposlenih i najmanje nezaposlenih. To nam je posebno drago. Radi više od 300.000 ljudi više danas nego što je radilo na početku našeg prvoga mandata. A naravno da nas je ministar turizma izvijestio o ovim podacima za prvu polovicu godine, dakle 4 milijarde i 130,5 milijuna eura prihoda, što je sjajno. Smatramo da će ova godina i po dolascima i po noćenjima i po ukupnim prihodima itekako biti pozitivna za hrvatsko gospodarstvo. Mi smo danas čuli izvješće potpredsjednika Bačića vezano za obnovu, a nastavno naš današnji boravak u Velikoj Gorici, gdje je obnovljena jedna područna škola, potpuno nova, sagrađena, plus vrtić koje prije nije bilo, kao i druge aktivnosti na području zagrebačkog i petrinjskog potresa. Čuli smo i pripreme za daljne aktivnosti rad Hrvatskog sabora. Vlada će, kao što znate, ovoga tjedna na sjednici imati rebalans proračuna, uputit ćemo za sabor, sabor će o tome raspravljati u sljedećim danima, usvojiti izmjene, a potom ćemo ići u fazu priprema novog proračuna za iduću godinu. Govorili smo i o ovoj zadnjoj anketi koja je HDZ 8 godina nakon početka prvog mandata na 30,3%, što je po meni jako dobro i reflektira jednu konzistentnu i snažnu potporu određenog dijela hrvatskih birača smjeru politici koju vodimo. A također smo kao predsjedništvo i Nacionalni odbor utvrdili određene prijedloge promjena statuta koje će se usvojiti na općem saboru, 21. općem saboru HDZ-a koji će biti održan u Šibeniku. Povećat ćemo broj izravno biranih, odnosno na općem saboru biranih članova predsjedništva. Do sada ih se biralo 10. Od sada će ih biti 21, s tim da će biti kriterij da baš iz svake hrvatske županije, dakle svake županijske organizacije, imamo i po jednoga člana koji će biti izabran na općem saboru. Na taj način želimo iduće 4 godine punu uključenost svih naših organizacija, time automatski jačanje u smislu i legitimiteta i naslova i za nastupanje i za aktivnosti koje su pred nama.